koristim prigodu našem iseljeništvu diljem svijeta uputiti posebnu poruku. I vi ste Hrvatska. I nikada neću dopustiti... I nikada neću dopustiti da bilo tko zanemari vašu ulogu i doprinos u stvaranju Hrvatske države. Vi ste važna poveznica domovine sa svijetom, ali je naša bitna saveznica koja će i dalje pridonositi našem nacionalnom razvitku. Vrata Hrvatske širom su vam otvorena. Vaše znanje i iskustvo dragocjeni su domovini. Na nama u Hrvatskoj obveza je pružiti vam iskrenu i stvarnu priliku za ulaganja, obrazovanje i povratak.